Uh, tu ste se spojili, ponovno bili sa uh, Serijom Jakirovićem, ali pojavljuju se i neki drugi likovi koji ćemo viđati u vašoj budućnosti, na primjer sadašnji sportski direktor Mario Vrkljača, pa i mladi Mario Manđukić, Željko tako Sopić je tu bio u sljedećoj onoj sezoni u Zagrebu, ako se je. ne varam. Yes. Kako je to izgledalo? Je li, kako je, recimo, kad ste vidjeli prvi put mladog Manđukića, je li to bilo ok, ovaj lik će mi uh, uzeti posao mm. za koju godinu ili je to ili se nije baš to toliko isticalo? Ne, ne, da pače, to je, to je, bilo pozitivno. Milina, Milina je lijepo je bilo raditi sa takvim likovima, takvim igračima. Mario kad je došao bio mladi, mladi igrač, tad je bilo, bio igrao Radomir Đalović, bio je Mladen Bartolović, bio je Sandro Klić, bio sam ja tu smo imali ta četiri napadača, došao je Manđo koji je tu radio od prvog dana kad je došao to, sad možda zvuči ovako kad kažemo, znali smo da će biti top igrač, ali je bio onako radan, bacu se na glavu, nije uopće gledao stari, mladi, znači išao je svaki trening, sto posto baš, baš bio dobar ulazio bi kad bi izlazili đalović bartolović ja on bi ulazio poslije moram priznat da nas je poslije gurnuo sa strane i zauzeo svoju poziciju s pravom ili je to pokazivao na terenu opravdao to što je trener tražio od njega i danas vidimo kakvu je fantastičnu karijeru napravio tako da ovaj sve pohvale